Dobro jutro, drugari, dragi učenici trećeg razreda. Ja sam učiteljica Branka Medić, radim u osnovnoj školi Vuk u Novom gradu i ponovo se danas družim s vama u nastavi srpskog jezika, matematike i prirode i društva. Krenut ćemo sa časom srpskog jezika gdje danas imamo zanimljivu priču pod nazivom Hrabar dječak. Kao što vidite na ovoj ilustraciji imamo dječaka i imamo zubić. Pa možete da pretpostavite gdje se ovaj dječak nalazio i zašto je on bio hrabar. Za početak ćemo pr pročitati priču Hrabar dječak. Kada zaboli zub, gotovo se svaki dječak ili djevojčica plaši da ode zubaru. Uzalud govore tate, mame, bake i djede da će se sve svršiti bez bolova. Ipak je strah od zubara i njegovih kliješta jači ali za milana se ne može reći da je takav on nije kukavica zubara i njegovih kliješta se nimalo ne boji sa svojim malim bratom hrabro ulazi u ordinaciju zubnog ljekara treba da izvadite zub kaže on odlučno i molim vas neka traje što kraće dobro dobro mali nije to ništa hrabri ga ljekar i ne morate upotrijebiti ništa protiv bolova izvanredno pa ti si pravi junak kaže zubar. Hajde da vidimo taj zub. Milan se okreće svom bratu i kaže. Hajde, braco, pokaži doktoru zub koji te boli. Drugari, da li vam se svidjela ova priča? Vjerujem da jeste. Evo kad pogledamo samo ovu ilustraciju i ova dva dječaka, kako su zagrljeni i nasmijani, jasno nam je odmah da se tu radi o nekoj šaljevoj priči, a naravno i kada smo je poslušali, vidjeli smo da je u pitanju dječak Milan koji je odlučio da se malo našali sa svojim bratom i sa zubarom. Da li se vi bojite zubara? Sigurna sam da postoji neko od drugara koji se plaši odlaska zubaru, ali vjerujte, ako redovno održavate higijenu, ako redovno perete zubiće, odlazite zubaru na kontrole, perete zube nakon jela, doručka i ručka, kada krenete na spavanje i ujutru kada ustanete, odlazak zubaru će vam biti nešto sasvim normalno i bezbolno. Ovu zanimljivu priču napisao je Aleksa Mikić. Pa nešto ćemo saznati o Aleksi Mikiću. On je rođen 1912. godine u selu Bukvik kod Vrčkog. Bio je dijete siromašnih roditelja, pa je sam zarađivao za život i sam se školovao. Radio je kao urednik časopisa za mlade i većinu svojih dijela je posvetio djeci. Napisao je mnoga dijela, a njegova najpoznatija knjiga za djecu je Sunčana obala. Knjiga Sunčana obala je djeco veoma zanimljiva i puna je priča sličnih kao ovu, ovoj koje danas radimo, a vi ćete je čitati u višim razredima vaše škole i sigurna sam da ćete uživati. Pa prelazimo dalje. E, naravno kada radimo nove priče, ono što prvo radite sa učiteljicama jeste da odredite temu, a tema ove priče je hrabri dječak koji dolazi kod zubara mogli bismo reći i hrabri dječaci, jer osim dječaka Milana tu je i njegov brat. Mjesto radnje je u ordinaciji zubnog ljekara. Možda vam ova riječ ordinacija djeluje možda malo komplikovano, ali znači oni se nalaze kod zubara. Vrijeme radnje je neodređeno. Moguće, mogli smo da napišemo i da je vrijeme radnje u toku dana, kada je radno vrijeme ili tako, ali evo, nemamo tačno određeno, pa možemo i tako da napišemo. Likovi u ovoj priči su Milan, Milanov brat i Zubar. Glavni lik je dječak Milan. Osobine glavnog lika. Dječak Milan je snalažljiv i duhovit. Možda bi neko rekao da je dječak Milan pomalo i kukavica. Jer smo u početku priče mislili da je hrabar, a poslije vidjeli da se ta hrabrost ne odnosi na njega. Poruka svaka priča koju čitamo, koju učimo iz naših čitanki, iz naših lektira i knjiga, slikovnica koje čitamo, ima neku poruku. Djeca nešto nauče iz toga, najčešće o lijepom ponašanju, o nekim lijepim ljudskim osobinama koje trebamo njegovati. Poruka u ovoj priči bi mogla biti lako je biti hrabar na riječima ali djecu na riječima se ne može biti hrabar. Kako trebamo, na čemu trebamo biti hrabri? Na djelima. Hrabrost se poznaje na dijelima. Isto tako mogli bismo da zaključimo da se ne treba plašiti zubara. Svaka priča ima svoj redoslijed. Za početak dječak Milan i njegov brat dolaze u zubarsku ordinaciju. Razgovor sa zubarom i iskazivanje iskazivanje Milanove hrabrosti je drugi dio priče, a priča se završava tako što u zubarsku stolicu umjesto Milana treba sjesti brat. Redoslid radnje često koristimo kada pravimo plan prepričavanja priče. Za danas to nije zadatak, možda će biti na nekom od narednih časova kada se budete dalje bavili ovom pričom. Ali bitno je da znamo da odredimo redoslijed. Kada su veće priče, onda ih dijelimo u cijeline. Pošto je ovo kraća priča, dovoljno je da navedemo samo radnje koje se dešavaju. Pa da malo porazgovaramo o ovoj priči. Kako je opisan dječak Milan na početku priče? Dječak Milan je na početku priče opisan kao hrabar i neustrašiv. Baš smo onako čitajući pomislili, pa ovaj dječak se zaista ne boji nimalo zubara. Čak je kako je razgovarao sa zubarom. Znači, razgovarao je odlučno i ni malo nije pokazivao strah. Kako je zubar reagovao na njegovu hrabrost? Pa vjerojatno zubar svaki dan ima susret sa djecom koje se boje. A onda je došao Milan, pa zubar ga je pohvalio i rekao mu da je pravi junak. Ali u priči se desilo nešto neočekivano. Šta se to neočekivano desilo u priči? Čitajući priču, očekivali smo da Milan hrabro sjedne u zubarsku stolicu i da izvadi zub. Ali on se okrenuo svom bratu i rekao mu da on sjedne u stolicu. Znači, drugari, vjerojatno to niste vi mogli da pretpostavite. Da li je ova priča ozbiljna ili šaljiva? Ova priča je šaljiva jer je dječak Milan odlučio da se našali sa svojim bratom i sa zubarom. Zadatak za samostalan rad. Danas je jedan lagani zadatak da naučite lijepo i izražajno čitati priču Hrabar dječak koja se nalazi u čitanci na sedmoj strani, znači na samom početku. Vi već znate šta je to lijepo i izražajno čitanje. Da lijepo izgovarate riječi, da lijepo izgovarate sve glasove, da kada je tačka napravite pauzu, ako imamo uzvičnu rečenicu, da uzviknemo ili upitnu da podesimo ton svog glasa. Nadam se da vam je ova priča bila lijepa i da ćete uživati čitajući je, a na idućim časovima ćete se malo više baviti njome. Toliko za danas. Na času srpskog jezika prelazimo na matematiku. Dragi drugari, evo nas sada na času matematike. Danas nam je tema 2 4 8 puta manji broj i za 2 4 8 manji broj. Već smo se družili sa ova tri broja 2, 4 i 8 i određivali smo 2, 4, 8 puta veći broj i za 2, 4, 8 veći broj. Vjerujem da ste to već naučili i da ste to savladali, a također se nadam da ste naučili dobro tablicu množenja i dijeljenja, pa da, da ćete ove zadatke moći da rješavate bez problema. Sada ćemo raditi ponovo sa kvadratićima, kao kada smo učili na prethodnom času manje brojeve, odnosno veće, pardon. Sada imamo broj 16. Broj 16 je predstavljen u obliku 16 kvadratića. Dva puta manji broj od 16 je broj 8. Kada kažemo dva puta manji broj, koristimo računsku radnju dijeljenje i znak podijeljeno. Broj 16, kada smanjimo dva puta, dobijamo broj 8. Broj 16 smanjujemo za 2. Znači, od 16 kvadratića oduzmemo ova dva kvadratića koji su bili tu, odnosno ova dva kvadratića i dobijamo broj 14. Sada nastavljamo sa brojem 4. Odnosno, zaključit ćemo da dva puta manje koristimo računsku radnju dijeljenje za dva manje koristimo računsku radnju oduzimanje sada kada smo ovo naučili veoma lako ćemo razumjeti i sljedeće primjere broj 16 je predstavljen ponovo u obliku 16 zelenih kvadratića da bismo lakše razumjeli uvijek je dobro koristiti ilustracije 4 puta manji broj od 16 je broj 4 jer smo 16 podijelili sa 4. Sama ta riječ puta nam olakšava razumijevanje, odnosno da shvatamo da ili množimo ako je veći broj, ili u ovom slučaju dijelimo ako je 4 puta manji broj. Za četiri manji broj možete da vidite da nedostaju u broju 16 ovdje četiri kvadratića i to je broj 12, jer je 16 minus 4 12. Ja vjerujem da vam je to veoma jasno, pa možemo preći na primjer sa brojem 8. Također smo uzeli za primjer broj 16, a zatim smo ga podijelili na 8 dijelova, da tako kažem. 16 podijeljeno na 8 je dva. A za osam manji broj, to je djecu kad ovom broju 16, oduzmemo ovih osam kvadratića, ostaje nam broj 8. Ponavljamo, osam puta manji broj je dijeljenje, a za osam manji broj je oduzimanje. Odmah prelazimo na zadatke, jer vam je ovo gradivo prilično poznato, pa da vidimo jer smo radili već toliko puta manji broj recimo sa brojem 5 ili brojem 10. Koji broj je 4 puta manji od 24? Šta mislite, drugari? Koji bismo mogli znak tu da stavimo? Koju računsku radnju? Pa naravno. Tu ide dijeljenje. 24 podijeljeno na 4 je 6. Idemo dalje. Koji broj je za 2 manji od 35? 35 minus 2 je 33. Za dva manji koristimo računsku radnju oduzimanje. Koji broj je 8 puta manji od 64? 64 podijeljeno na 8 je 8 jer trebamo dijeliti ako je 8 puta manji. Koji broj je za 4 manji od 43? 43 minus 4 je 39. Pa lijepo nam se vratiti malo i na sabiranje i oduzimanje sada kada se mnogo bavimo tablicom množenja i dijeljenja. I u svakim zadacima koje radite koristite i malo sabiranje i oduzimanje da ne biste zaboravili. Drugi zadatak, Proizvod brojeva 7 i 5 umanji za 8. Kad pročitamo ovu riječ proizvod, znamo da je to računska operacija množenje, a znamo i da bismo to trebali staviti u zagradu. 7 puta 5, znamo da je 35 minus 8, jer umanjujemo za 8, a ne 8 puta. Znači, ako umanjujemo za 8, stavljamo minus, pa je to 27 Zbir brojeva 17 i 19 umanji 4 puta. Sama riječ zbir, znamo da je zbir znači sabiranje, da smo se mnogo njime bavili u prvom polugodištu, da smo to lijepo naučili. 17 plus 19 umanjujemo 4 puta, pa znači da to trebamo podijeliti. 36 podijeljeno na 4 je 9 Prelazimo na tekstualne zadatke, jedan lagani zadatak. Majin djed ima 64 godine. Maja ima 8 puta manje godina od njega. Koliko godina ima maja? Znači, u zadatku prvo kada ga pročitamo, razmislimo o njemu, vidimo koje imamo podatke, vidimo koje bismo trebali da radimo računske radnje, a pošto danas učimo da je osam puta manje dijeljenje, podijelit ćemo djedove godine 64, podijeljeno na 8 je 8 i vidimo da Maja ima 8 godina. Četvrti zadatak, čitamo ga, vidimo da ima malo više teksta, nemojte se uplašiti, veoma je jednostavno, samo treba dobro razmisliti. U jednoj cvjećari prodane su 24 crvene ruže. Bijelih ruža je prodano četiri puta manje, a rozih za osam manje nego crvenih. Koliko je ukupno ruža prodano u cvjećari? Ovdje, znači, možemo tako reći zapisujemo podatke. Ja sam vam razdvojila na crvene ruže, bijele ruže i roze ruže da biste vi jednostavnije i lakše shvatili ovaj zadatak. Predlažem da tako uradite i vi kada budete vježbali zadatke ovog tipa. Crvene ruže imamo ih 24. Bijele ruže četiri puta manje prodano je, znači 24 podijeljeno na četiri roze ruže za osam manje nego crvenih. Ako crvenih imamo 24, bit će 24 minus 8, to je djeco 16. Pitanje koliko je ukupno ruža prodano u cvjećari? 24, prvo trebamo naravno izračunati. Stavila sam u zagradu da nam ne bi bilo komplikovano. Možete i vi tako kad budete vježbali. 24 plus 6, crvene plus bijele, pa im dodajemo roze, ruže, plus 16. To je jednako. 24 plus 6 je 30, plus 16, to je 46. Svaki tekstualni zadatak mora imati odgovor. U cvjećari je ukupno prodano 46 ruža. Zadaci za samostalan rad uraditi prvi, drugi i treći zadatak u udžbeniku matematika na strani 85. Nadam se da ste razumjeli ovo što smo danas učili. Sretan nam rad i vidimo se na idućem času. Treći čas nam je čas prirode i društva. Učili smo na prethodnom času zagrijavanje i hlađenje i stanja vode, a to je sve u okviru teme osnovni uslovi za život. Osnovni uslovi za život su sunce, njegova svjetlost i toplota, vazduh koji dišemo i zemljište na kojem živimo i koje nam daje hranu i stanište za životinje. Sada se bavimo vodom. Voda nam je važna jer je pijemo. Voda nam je važna jer je pomoću nje rastu biljke, vodu piju i životinje, vodom održavamo higijenu, voda nam služi i za vodeni saobraćaj i za proizvodnju električne energije. Voda nam služi i za zadovoljstvo i uživanje kada se u vrelim ljetnim danima kupamo i uživamo. E, mi smo se bavili zagrijavanjem i hlađenjem i stanjima vode. Vi ste imali za zadatak da naučite to gradivo kada smo završili sa obradom, pa danas ćemo to provjeriti. Tako što ćemo imati kviz znanja. Za početak, evo da nešto kažemo o vodi. Ona se kreće, teče žubori, ona pada, pljušti rumori. Ona je glasna, bučna ili tiša, ona je potok, more ili kiša. Pa da pređemo na kviz. Ja bih vam predložila drugari pošto kviz ima 10 pitanja da sebi bilježite tačne odgovore. Ukoliko budete imali recimo pet tačnih odgovora, potrebno je da još učite gradivo. Ako budete imali sedam ili osam odgovora, znači da ste dobro savladali gradivo. A ako budete imali sve tačne odgovore, to je za ocjenu odličan. Sami sebe provjerite, pa na kraju časa možete da sami sebi date ocjenu. Prvo pitanje je šta je to voda? Odnosno, voda je plava tečnost, providna, bezbojna tečnost ili siva tečnost. Pa da vidimo. Voda, sjetite se kako ste to učili iz knjige, voda je providna, bezbojna tečnost, kao što vidimo ovdje na ovoj slici. E sad, ako je čista, voda je bez ukusa i mirisa, slatka i mirisna, slana. Hm. Šta mislite? Pa, volite vi da pijete one slatke neke napitke, ali ipak čista voda nam je najzdravija i ona je djeco bez ukusa i mirisa. Sigurna sam da ste znali odgovor na ovo pitanje. Snaga vode proizvodi toplotu, pardon, vraćamo se, vjetar ili električnu energiju. Snaga vode proizvodi električnu energiju. U kom će stanju voda biti zavisi od zagrijanosti odnosno temperature, svjetlosti ili godišnjih doba. Stanja vode smo učili i znamo da imamo tečno, čvrsto i gasovito, a to sve zavisi od zagrijanosti odnosno temperature vode. E, da vidimo stanje vode su mokro i suvo stanje, brzo i sporo stanje, tečno, čvrsto i gasovito stanje. Šta mislite, drugari? Evo, malo prije sam vam možda rekla, malo sam vam pomogla. Stanja vode su tečno, čvrsto i gasovito stanje. I evo ovdje imamo ilustraciju kocka leda, voda iz česme i voda koja kuva pa se isparava i to je gasovito stanje. Kada se zagrijava, voda se isparava, ubrzava ili talasa. Razmislite malo, upišite svoj odgovor, a zatim evo odgovora tačnog. Tako je, kada se zagrijava, voda isparava. Da vidimo šta se dešava sa vodom kada se hladi. Kada se hladi, voda prelazi u tečno stanje, čvrsto stanje ili gasovito stanje. Ma znate sigurno da voda prelazi u čvrsto stanje, odnosno led. U čvrstom stanju voda je magla i oblak, snijeg, inje i led ili jutarnja rosa. U čvrstom stanju voda je snijeg, inje i led. Gasovito stanje vode naziva se vodeni oblak ili vodena para? Razmislite, a evo slijedi i tačan odgovor. Drugari, to je vodena para. Vidimo na ovoj slici kako se voda isparava i ona odlazi u oblake. I došli smo već do desetog pitanja. To je igra asocijacija. Sigurno ste na svojim časovima učili asocijacije, ali ako niste, sada ću vam objasniti imamo ponuđene riječi koje nas asociraju na neki pojam pojam je naravno vezan za nastavu prirode i društva pa ćemo vidjeti prvi red e, riječi izvor korito i ušće šta bi to moglo biti puštam vas da razmislite a zatim vam nudim odgovor to je djeco rijeka svaka rijeka ima izvor korito i ušće ima i svoju lijevu i desnu stranu o čemu smo već učili zatim pojmovi odnosno riječi slano plavo i talasa ja nešto što lijepo je u pitanju što svi volimo šta se to talasa i slano je i plavo tako je to je more zatim imamo kapljice iz oblaka sjetite se šta se dešava u prirodi kada se voda isparava, sunce zagrijava vodu, ta para odlazi u oblake i ponovo se vraća na zemlju u vidu kapljica. Kakve su to kapljice? To je naravno kiša. Bravo. Sankanje, grudvanje. To smo imali ove zime, a pitanju je naravno snijeg. I imamo još pojmove klizanje i kocka. Evo, malo prije smo imali sliku kocke, a već možete da se prisjetite da je u pitanju bio led, odnosno čvrsto stanje vode. E sad, da bismo dobili konačno rješenje ovog zadatka, imamo pojmove rijeka, more, kiša, snijeg i led. Šta bi mogao biti odgovor? Šta mislite? Razmislite. Tako je, bravo. To je u pitanju voda jer se vodom bavimo na prethodnim časovima i danas ponavljamo. Imamo još jedan dodatni zadatak. On se ne mjeri, ne, nemate bodove tu niti, evo, samo da se onako malo poigramo. Dopuni rečenice i dobit ćeš naziv jedne od najljepših rijeka u Republici Srpskoj. Evo, imamo dolje sliku te rijeke, možda će neko znati prvi pojam ili prvo pitanje koje trebamo, prva rečenica u stvari koju trebamo da nastavimo je: šta to u prirodi zagrijava vodu? Evo, već smo kroz ova pitanja to to ponovili. U prirodi vodu zagrijava da vidimo. Tako je, sunce. Sunce nam je veoma važno za život, njegova svjetlost i njegova toplota. Druga rečenica ohlađene kapljice kiše su. Malo prije smo ponovili da se vodena para penje u oblake zato što je lagana. Gore se hladi i pretvara se u kapljice kiše. Međutim, kada se kapljice kiše još više ohlade, šta tada nastaje? Evo ja vam polako nudim odgovor, a vi razmislite. Tako je, to je djeco snijeg imamo dva pojma, sunce, snijeg, ali on, oni nam nisu asocijacije, već gledamo ove zelene kvadratiće u da vidimo koje ćemo još slovo dobiti. Kada se grije voda? Šta se dešava sa vodom kada se grije? Da li se ona uh, pretvara u tečno stanje, čvrsto stanje ili gasovito? Da vidimo voda, I, S, P, I, S, P, uh -huh. Drugari, kada se grije voda isparava. Dobili smo pojam, odnosno tri zelena kvadratića i riječ Una. Una je prelijepa rijeka u Republici Srpskoj i sjeverozapadnom dijelu koja je poznata po svojoj ljepoti, čistoći i prelijepoj zelenoj boji. Nadam se, drugari, da ste imali dosta tačnih odgovora u ovom kvizu, da vam je bilo interesantno i da ste na ovaj način uspješno ponovili gradivo iz prirode i društva. Bilo mi je lijepo družiti se s vama. Doviđenja!